Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u Život i zemlju. Danas vam donosimo priče o problemima u mljekarstvu, stanju u vinogradima i javnom pozivu za školsku shemu. Ostanite s nama. Prošli tjedan u posjeti obitelji Karavidović, koja se bavi uzgojem muznih krava te od proizvodnje ne odustaje, porazgovarali smo i o problemima u ovom sektoru. Kako su nam istaknuli, problema ima puno. No uvijek u razgovoru s proizvođačima mlijeka postavlja se pitanje otkupne cijene i na kraju same isplativosti proizvodnje. Mljekarski sektor i uzgoj muznih krava jedna je od najpogođenijih grana poljoprivrede. U Hrvatskoj je 2018. godine prikupljeno 453 tisuće tona kravljeg mlijeka, što je za gotovo 5% manje nego godinu prije. Jedan od razloga je drastičan pad broja onih koji ga proizvode. Primjer toga našli smo u Gundicima, gdje je obitelj Karavidović jedan od rijetkih proizvođača koji od mljekarstva ne odustaju. Slabo to je možda, u našoj općini je to možda još 4 do 5 tako mladi dečki koji jel, rade sa ocem, ali pretjerano su svi napustili, jel? Zatvorili su, otišli su jel, van ili raditi, jel, nema, odnosno kad je sve. Cijena mlijeka je bila takva, koji su imali krave, prodali su krave, a jednom ko krave proda više nikad ne napuni. Jel, dalje. Upravo je cijena mlijeka jedan od glavnih razloga zatvaranja brojnih farmi. Prema tržišnom informacijskom sustavu poljoprivredi, koji prati otkupne cijene raznih proizvoda, u srpnju ove godine prosječna cijena mlijeka iznosila je 2 kune i 44 lipe po kilogramu. Cijena mlijeka bi trebala biti iznad 3,5 kune, možda čak i do 4, da bi se to isplatilo donekle. Nas je dosta poguralo, ti fondovi, ja i brat smo prošli na mjeri 6.1.1, dobili smo 50 tisuća eura svaki. I od toga smo sve uložili u kupnju junica. Znači, te junice su sad krave u trećim i četvrtim laktacijama čak, tako da tu smo se dosta pogurali. To je dobra injekcija za dalje i za neki uspon, jel da? Jel da nije bilo tih fondova i te mjere, ne bi bilo ni mojeg OPG-a, vjerojatno. Tako ova braća na svoja dva obiteljska gospodarstva sada imaju oko 170 muznih krava. Imaju dvije mužnje dnevno i tako 365 dana u godini. I kada podvuku crtu pod otkupnom cijenom mlijeka i ulaganjem ističu, situacija nije dobra. Što se tiče cijene mlijeka, nije loša, ali nije ni dobra, jer trebala bi biti još makar 4,5-5 kuna, jel, s obzirom koliko mi ulažemo u ulogu, znači premiksi, znači svi troškovi proizvodnje, da proizvedemo hranu, cijena mlijeka jel, u odnosu na to nije dobra, jel, kakav bi trebala biti, ali evo, mislim, mi nismo posustali, borimo, idemo dalje, ima nas tri brata, radimo. Tako je sada u jeku siliranje kukuruza kao priprema za ishranu krava. A sve to nosi svoju cijenu koja se uračunava u troškove. Godinama su i otkupljivači znali stvarati uvjete koji nisu išli na ruku proizvođačima. No Karavidovići kažu, na sreću s tim nemaju problema. Otkupljivačem mlijeka sam zadovoljan i ne bi ga mijenio i to je to. Tako da nek ostane tako kako je. Imaju određenu standardnu cijenu, ne mijenja se ili? Pa cijena ovisi sve o kvaliteti mlijeka, jel da? Iz mjeseca u mjesec je drugačije, tako da sve ovisi o godišnjem dobu, hrana, krava, ishrana, krava i tako da po kakvoći, sve mliječnim mastima i sve ostalo vuče jedno drugo, jel da? A iako su rijetki u selu koji se bave uzgojem krava, kažu odustati ne planiramo. Mi radimo, što se kaže, ono, jesmo obavezni svaki dan, ono, imamo sve što se tiče toga, ali mislim da ima perspektive, definitivno, evo, mi smo ušli u to i nećemo se predati, definitivno. Govedarskom sektoru, pa tako i proizvođačima mlijeka, pomaže i županija, iz koje pozivaju sve proizvođače da se jave na natječaj pomoći ovom sektoru koji je u tijeku, a sve dodatne informacije zainteresirani mogu pronaći na službenim stranicama Brodsko-posavske županije.
No otkupna cijena nije jedini problem koji muči ove proizvođače. Poljoprivredno zemljište osnovni je uvjet za poljoprivrednu proizvodnju. Već gotovo 25 godina ovaj problem pokušava se riješiti, no bezuspješno. Početkom ove godine formirana je i radna skupina koja bi trebala raditi na izmjenama postojećeg zakona, a na jedinicama lokalne samouprave je da raspišu natječaje. No na području naše županije nema većih pomaka. S braćom Karavidović popričali smo kakvo je stanje po tom pitanju u njihovoj općini. Državno poljoprivredno zemljište kamen je spoticanja kod nas već desetljećima. Novim zakonom malo toga se riješilo. Braći Karavidović iz Gundinaca, koja se bavi mljekarstvom, dodatne površine dobro bi došle. Dosta smo u manjku, imamo otprilike nas dvojica do 30 hektara zemlje koju smo uzeli u najam od privatnika, od ljudi, koje svakodnevno visi, jel čovjek može sutra reći prodajem zemlju i reći mi neku cijenu 7-8 tisuća eura po hektaru. I di mi to ne možemo jednostavno, nismo toliko moćni da kupimo zemlju za 7-8 tisuća eura po hektaru. Tako im je za uzgoj i hranitbu 170 muznih krava zemlja prijeko potrebna. Kako napominju, potez općine po ovom pitanju još uvijek čekaju. Nama je potrebno dosta zemljišta jer nemamo, jel da, za ishranu stoke kupujemo dosta i djeteline i kukuruza, tako da jako smo kratki, ovi dosta čekaju, odugovlače i općina i ministarstvo i taj cijeli sustav je dosta, krava ne zna, da ne može krava čekati. Jel da? Mi kupujemo hrane na godišnjoj razini do 200 tisuća kuna i više, samo sjena, djeteline plus znači premiksi koje kupujemo, smjese, i jel ne možemo bez toga, čim to izostavimo, znači pada proizvodnja i onda smo u minusu velikom. Načelnik naglašava kako je u pitanju oko 120 hektara površina. Postojeće ugovore su produžili sa dosadašnjim korisnicima, a za ostatak pripreme su u tijeku. Dosta toga što je na području bilo od poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu RH, imamo u koncesiji i dosta je išlo u prodaju, i sad ovo što je ostalo, negdje oko 120 hektara bi trebalo za natječaj pripremiti. Mi smo u tijeku samo pripreme za natječaj, idemo na suglasnost, dobili smo neke poruke i to da bi se mijenjao tekst natječaja, da smo u nekoj pat poziciji i čekamo šta će ministrica dalje nam sugerira što se tiče na samog natječaja. Iz općine Gundinci, koja je poznati stočarski i ratarski kraj, kažu da bi se pitanje zemljišta moglo uskoro riješiti. Moja preporuka je da još budu malo strpljivi, da se definira točno. Sad od nove ministrice smo isto dobili neka saznanja i da bi to trebalo negdje krenuti do kraja nove godine u natječaju. Treba, ističe Ivan, provesti reviziju postojećih ugovora da se vidi tko na njoj uistinu i proizvodi. Znači, koji god su dali u taj podzakup, njima se treba prvo napraviti revizija i vidjeti di, šta i kako da se ta zemlja dodijeli onom OPG-u kojem je stvarno potrebna za ishranu stoke. Ako već toliko stočarstvo je ugroženo i ako ministarstvo gura da se to stočarstvo, ajmo reći, ode u neki uspon, ono je non stop u padu upravo zbog tog poljoprivrednog zemljišta jer je teško doći, a nama, mojem OPG-u, na primjer, nedostaje 50 hektara minimalno. Na problem državnog zemljišta upozoravaju i čelnici Hrvatske poljoprivredne komore. U veljači ove godine formirana je radna skupina koja bi trebala raditi na izmjenama i dopunama postojećeg zakona. Na tim sastancima ponudili su i neka rješenja. Komora imala, dakle, jedan svoj prijedlog koji je u stvari trebao posjednika definirati kao novog posjednika, dakle posjednik koji ima proizvodnju u zadnjih 5 godina, dokazivu proizvodnju, kojemu je to osnovna djelatnost, i kao takav bi trebao po zakonu imati prioritet u nekakvim budućim natječajima. Svi oni koji to ne bi ispunjavali ne bi bili u stvari posjednici. Dakle, htjeli smo popraviti ovaj postojeći zakon gdje je u stvari sve posjednike izjednačio. Ivanu je 27, Šimi 25. Pripadaju grupi mladih poljoprivrednika, a još su i stočari. Po svim kriterijima trebali bi imati prednost pri dodjeli zemlje. Biće nerealno ispred nas OPG-ova koji imamo vlastitu stoku i ispred onih poljoprivrednih OPG-ova koji se bave uslužnim tovom. Znači, taj koji se bavi uslužnim tovom, na primjer, možda će on biti isto bodovan i rezultiran kao i ja koji imam vlastitu stoku, a on dobiva, znači, od onoga kome je komu je dao tu stoku da je utovi, on dobiva od toga hranu
I sad on će biti, na primjer, isto gledan kao i ja koji imam vlastitu stoku. Znači, po meni je to totalno nerealno. No tko će imati prednosti prilikom dodjele zemljišta? Imaju prednosti stočari koji nemaju dovoljno spram svojih uvjetnih grla. Jeli. Nama je prioritet da zemlju dobiju oni koji će raditi jeli, i koji će ostati ovdje u općine. Hvala Bogu Gundicima, je isključivo poljoprivredni kraj. Mi mogu se pohvaliti da imamo dosta mladih koji su na OPG-u i koji su ostali. Za primjer je ovaj obitelj Karavidović, vidite, 70 mladi, dečki vrijedni. I sve ćemo im pute raditi tako da ti ljudi dobiju takvu zemlju kao što su oni. Od proizvodnje obitelj Karavidović ne planira odustati. Nadaju se da će se natječaj što prije raspisati, kako bi ova trakavica oko raspodjele državnog poljoprivrednog zemljišta što prije i završila. Grožđe pred kraj kolovoza polako sazriva. Šećeri i kiseline postižu svoje optimalne vrijednosti. Tako se i vinogradari pripremaju za berbu koja bi trebala krenuti u rujnu. Kakva je ova godina za vinogradare te što očekuju od berbe, provjerili smo kod Ivana Plenkovića u Vranovcima, koji uzgaja čak 14 sorti vinove loze. Kad sam počeo se zabavljati sa sadašnjom suprugom, prvo me jednom prilikom za izlet povela sa motikom, okopali malo i ja se zaljubio. A inače sam šokac sa bundeve i za Županje. Kažu sa bundeve zato što kad u Drenovcima i u Đurićima gdje sam ja odrastao i rođen, kad staneš na bundavu vidiš cijelu Slavoniju. I došao ovdje, zaljubio se u vinograd, zaljubio se u voće. Tako počinje priča obitelji Plenković. Ivan sada uzgaja 14 sorti vinove loze. Graševina, muška, španjolka samo su neke od njih. Grožđe u ovom trenutku polako sazrijeva, stoga se i on priprema za berbu koju uskoro očekuje. Mislim da ove godine bi mogla biti kasnija, što je dobro ako vrijeme ostane ovako bez oborina, jer će šećer i kiseline odraditi svoj proces i tu bismo mogli biti jako zadovoljni. Ali moja procjena je da bismo mogli tek koncem rujna i početak listopada. A trenutačno stanje u njegovom vinogradu, kako kaže, je zadovoljavajuće. Nada se da će do berbe tako i ostati, jer vinograd ima potencijal da ova godina bude rekordna. Prinos ove godine će, ako ovako vrijeme ostane, s obzirom da govorimo o ovom malom mikrolokalitetu, nije bilo leda, mogao bi biti vrhunski. Dakle, ne možemo sada govoriti o prinosu po trsu, ali možemo usporediti, ajmo reći, sa berbom lanjske godine, kada je na vinogradu od 400 trsova se moglo dobiti do 600 litara vina. Nas je tu malo vinogradara, možda 10-15 koji imamo tako male nasade između 400 i 600 trsova. Svakodnevno se družimo i komentiramo i naravno vodimo računa da jedan drugoga savjetujemo ili da pomognemo sa akcijom ako treba. Uglavnom svi smo trenutno zadovoljni sa dosadašnjim stanjem. Super. E sad, u odnosu na velike vinogradare koji imaju veće nasade, mi još uvijek nemamo tu laboratorijsku tehniku koja kontrolira već sada kad je grožđe krene u šaru, kada krenu raditi kiseline i šećeri. Mi uglavnom pred berbu, kada grožđe počne šarati, onda kontroliramo sa refraktometrom šećere da vidimo. Jel? Dok ovi koji imaju tehnologe, jel, i veće vinarije ili veći uzgajivači, oni to kontroliraju već sada. Ali s obzirom na to kakva je sada boba, što se vidi po njoj, mogli bismo biti jako zadovoljni ove godine. Vremenske prilike, kako kaže Ivan, ove godine pamtit će po dosta oborina te velikim oscilacijama temperature. A one su potencijalno pomogle i u manjem razvoju bolesti. Noćne temperature nisu prelazile granicu koja je dozvolila da se razvije jedna od najvećih pošasti naših vinograda, to je peronospora. Tako da se ona pojavila sad već u zadnjem periodu kada vinograd je počeo šarati na zapercima, što nije i toliko škodljivo za vinograd, jel? Oidiuma ili pepelnice ove godine nismo našli u našim nasadima, što je dobro. Nove godine glavobolju mu stvaraju stršljenovi. Voćni sokovi kojem voće i grožđe obiluje pravi je mamac za ove insekte, a štete koje naprave mogu biti ogromne. Evo ovdje na ovom trsu se vidi šta stršljen napravi.
Dakle, pojeo je bobu po bobu kompletan grozd. Ovo što je naknadno cvalo iz zaperka, takozvani greš, to mu nije zanimljivo. Da bih zaštitio vinograd, razmišljao sam na kakav način, jer sredstva, bilo kakva insekticidi koji se preporučuju, ne smiju se sada koristiti zbog toga što je grožđe krenulo u šaru i mora se konzumirati. Stoga je osmislio, kako kaže, kroz šalu jednu posebnu inovaciju. Da zavise stare iskrojimo. Otišao sam kod krojačice, ona je to napravila i evo, strslen leti okolo, ne može ništa. Osa se neka uvuče, ali strslen nema večeru, ni doručak, niti ručak. I činjenica jest da malo ova tkanina ubije sunčevu svjetlost, ali to neće ništa naškoditi s obzirom na to kakva je godina. Ono će za 10 dana samo se osloboditi, grož će biti zreo i neće biti oštećen. Ako je neka boba načeta, to vidim izvana, onda skinem, otkinem bobicu, vratim nazad. Jel? Također sa ovim paralelno kombiniram i ove mamce za stršenove i za ose. Prema internetu i prema savjetima iskusnih stručnjaka kažu da stršljen neće na žuti sok, nego mora biti tamni sok, da li višnja, borovnica ili nešto, malo piva i malo vode i evo vidite koliko ih ima unutra. Dakle, ostavi se otvoreno ovdje ovaj čep, izbusi se par rupa okolo i on kad uđe unutra nemamo izlaska van. Ističe da tkanina kojom su grozdovi zaštićeni minimalno sprječava dotok sunčevih zraka na grožđe. S kolikom ljubavlju ovaj vinogradar pristupa uzgoju vinove loze, potvrđuju i sami grozdovi. Neki se bez problema mogu svrstati i u rekordere. Dakle, ovdje se radi o sorti sultanina. Evo sad ćemo vidjeti, još nije zrela, ali ćemo za SBTV pokazati veličinu i dimenzije grozda. Opa, po ruci 1-2 kg. Pravi kapitalac. Pa da. Sada se samo nada da će i berba na kraju biti takva, rekordna. U školskoj godini 2019-2020 935 škola na području cijele Hrvatske prepoznalo je mjeru školska shema, putem kojem se najmlađim uzrastima osiguravaju zdrave i svježe namirnice u školskim kuhinjama. Ministarstvo poljoprivrede s ovom mjerom nastavlja i u nadolazećoj školskoj godini, te su objavili javni poziv svim zainteresiranim osnivačima školskih ustanova. Voće, povrće, mlijeko i mliječni proizvodi direktno s obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava na stolovima u našim osnovnim i srednjim školama bit će moguće i od sljedeće pedagoške godine. Tako je objavljen javni poziv školske sheme za školsku godinu 2020-2021. To je jedna mjera koja u stvari ima za cilj, kada govorimo o našim učenicima, povećati unos svježeg voća i povrća, odnosno mlijeka i mliječnih proizvoda, na taj način utjecati na navike zdrave prehrane kod naše djece, a s druge strane to je svakako i jedna značajna ekonomska mjera koja našim proizvođačima omogućava plasman, omogućava tržište i korektne cijene. Ovu mjeru koristile su i brojne škole u Brodsko-posavskoj županiji. Županijska pročelnica Upravnog odjela za obrazovanje, šport i kulturu ističe da će se zdrave namirnice naći na stolovima naših školaraca i u ovoj školskoj godini. Ono što je nama najvažnije, da zdrave proizvode prepoznaju naši učenici i naše obrazovne ustanove, prije svega da prepoznaju naše lokalne proizvođače. Mi kao županija projekt školske sheme nastavljamo i u sljedećoj pedagoškoj godini, kao i sve projekte kojima se na neki način unapređuje učenički standard. Cilj ovog projekta je skratiti i lanac opskrbe. Ova mjera, osim na našem području, prepoznata je i u cijeloj Hrvatskoj. Pokazatelji za prošlu školsku godinu su izvrsni. Imali smo oko 935 škola. Znači, što se tiče broja učenika, to je između 300 i 400 tisuća učenika i imali smo nešto preko 50 dobavljača. Inače se taj broj škola kreće tu negdje između
930 i 1000 škola, a broj dobavljača između 50 i 100 dobavljača. Osnivači obrazovnih ustanova, gradovi i županije mogu se javiti na poziv do 25. rujna, a za dobavljače, to jest proizvođače, poziv je otvoren cijele godine. I ova mjera, ističu iz ministarstva, financirana je europskim sredstvima. Mi ostvarujemo sredstva potporu Europske unije za dio koji se odnosi na voće i povrće. Tu je riječ o 1,6 milijuna eura i 800 tisuća eura za mlijeko i mliječne proizvode. To znači, ako to prevedemo u kune, da ove godine bez PDV-a na raspolaganju imamo 18,6 milijuna kuna. Voće i povrće bit će dostupno učenicima u osnovnim i srednjim školama, a mlijeko i mliječni proizvodi učenicima od 1. do 4. razreda osnovnih škola. Iz ministarstva još jednom pozivaju da se svi zainteresirani jave na poziv, koji osim što ima dobrobit za one najmlađe, koristi i samim poljoprivrednim proizvođačima. S ovim smo došli do kraja ovotjedne emisije. Život i zemlju gledajte i sljedeće nedjelje kad vam donosimo nove poljoprivredne priče. Doviđenja.